dogmu, a znanost uvijek ima svoj dogmu. Ali to je nešto zajedničko znanosti i religiji, da jedni i drugi imaju svoje dogme. Samo obično se zaboravlja reći da je znanost ima svoje dogme. Lemaitre je bio presretan, jer on je time pomirio znanost i vjeru. Nije svetovječan, u jednom trenutku Bog je stvorio svijet, svemir, a to se vidi u rješenju Einsteinove jednadžbe svemira, da u jednom trenutku, eto, ovakvom dostupnom interpretacijom, to je takozvani veliki prasak, rodio se svemir. To je bio razlog da je Lemaitre bio žestoko napadan od mnogih, da on radi nedopustivi amalgam znanosti i vjere i da on želi religioznu hipotezu o stvaranju svijeta u jednom trenutku djelovanjem Boga, da želi tu religioznu hipotezu nametnuti znanosti. On je imao teški trenutaka, izložen gotovo javnom linču znanstvenih, ali je bio uporan i završilo je zanimljivu epizodu kad je u Americi držao na jednom američkom sveučilištu svoje predavanje. On je hodao svijetom i uporno držao svoja predavanja o stvaranju svijeta. I kad je održao predavanje, onda se iz zadnjeg reda ustao jedan čovjek i rekao: ja sada vidim da nisam još nikada čuo tako zanimljivu hipotezu. A taj čovjek je bio Einstein. Sve kad je Einstein stao na stanju Lemaitra, možete zamisliti, znanstvena javnost je vrlo brzo promijenila svoj stav. Onda su se pojavila dva direktna dokaza astronomskih opažanja, odnosno mjerenja mikrovalova koji svemira bombardiraju zemlju, koji su dali direktni dokaz za veliki prasak i tako, eto, danas mi svi vjerujemo u veliki prasak.